pitanje, ako vam je tako. Izvolite. Dakle, danas je 6 mjeseci rata u Ukrajini, bez naznake zapravo smirivanja krize. Analitičari kažu kako se Putin ne bez argumenata nada da će tijekom ove energetski izazovne zime solidarnost u Europi prema Ukrajini okopniti. Je li to realan scenarij po vama? Hvala vam lijepo na pitanju, ali prije svega, evo, danas je Ukrajini nacionalni dan, dan neovisnosti, pa bi iskoristio prigodu i čestitao ukrajinskim građanima, ukrajinskom narodu, dan neovisnosti, ponosnoj zemlji Ukrajini, čiji teritorijalnu cjelovitost i integritet snažno podržavamo i naravno ohrabrujemo ih za obranu vlastite domovine. Pokazali su doista neizmjerno hrabrosti u obrani svoje domovine, jednako kao što smo isto tako mi pokazali prije 30 godina kada smo branili Hrvatsku državu. Ja bih ovdje rekao, znate, nakon ovih 6 mjeseci ono ustanovio činjenicu da je ruskom agresijom na jednu suverenu zemlju prekršeno međunarodno pravo, naravno i ugrožen je svjetski poredak. I sigurno je da je međunarodna zajednica, demokratska Europa, demokratski svijet na strani, na pravoj strani Ukrajine. Pokazujemo solidarnost, brigu, podršku Ukrajini, jer ovo je, dakle, bez presedana, nezamislivo, znači u 21. stoljeću, i sigurni smo da će, iako je prošlo već 6 mjeseci, da će u nadolazećem razdoblju da će i Ruska federacija shvatiti zapravo avanturistički potez, da se ne može tako osigurati mir, pravednost, funkcioniranje jednog svjetskog međunarodnog poretka koji počiva na uvažavanju, poštivanju granica suverenosti, i da će sigurno očekujemo povlačenje ruskih vojnika i priznavanje suverenosti Ukrajine. Naravno da je ruska agresija prouzročila posljedično, odrazila se negativno, dakle ima negativne implikacije i na energetiku, dakle energetsku neovisnost, i sigurno da je i ta energetska kriza pokazala, naravno, svoje, imala je utjecaje i u cijelom svijetu, i pojačava još više želju i napore međunarodne zajednice kako bismo osigurali diversifikaciju, energetsku diversifikaciju i neovisnost. Ako može samo još malo konkretnije podcrtat ću pitanje, poduzetnicima je u Hrvatskoj stižu računi za plin već i po više stotina puta, nekako mislite li da ta solidarnost sa Ukrajinom može izdržati ovu energetski vrlo, vrlo izazovnu godinu? Pa naravno da je ova kriza koju nitko nije očekivao, dakle ruska agresija, bio veliki izazov i predstavlja veliki izazov za međunarodnu zajednicu. I sigurno je da u toj solidarnosti nećemo odustati, jer zapravo mi smo na pravoj strani kada podržavamo obranu vlastitog teritorija, jer stavljanje na nekakvu drugačiju teoretsku stranu zapravo bi značilo poraz međunarodnog prava i poraz svjetskog poretka. Znači, Hrvatska isto tako, kao i ostale zemlje članice Europske unije, i sad demokratski svijet je, naglašavam, na pravoj strani. Je li jedinstvo Europske unije ipak na kušnji zbog ovih tako teških posljedica koje također trpe i građani Europske unije? Vidjeli smo zapravo prije nekoliko dana, ovdje bio na ljetovanju mađarski čelnik Orban, predsjednik Milanović je s njim večerao, znamo da i vi i hrvatska politika je dobrim odnosima sa Mađarskom, nije li Orban ipak i ta politika glavni, kako je rekla, kamen spoticanja ili smutnje kad je riječ upravo o ovoj solidarnosti prema Ukrajini i sankcijama prema Rusiji? Pa vidite, nisu sve zemlje Europske unije, dakle države članice, jednako pogođene ruskom agresijom.
ali kada je u pitanju su temeljne europske vrijednosti, vladavina prava, ljudska prava, onda smo tu svi zajedno. Ja mislim, vi govorite o jednoj kušnji, dakle jednom ispitu, jednom poligonu zapravo jedinstva, solidarnosti. Mislim da Europska unija nikada nije bila snažnija u zajedništvu, ali naravno da bismo mi ipak donijeli konačnu odluku u određenim pitanjima, da bismo se dogovorili, mi se moramo sastajati, mi moramo razgovarati i upravo sad ovaj prestojaći neformalni susret ministara vanjskih poslova u Pragu, takozvani gimnih, to je ovaj neformalni susret ministara vanjskih poslova, isto tako imat će, rezultirat će odgovarajućim odlukama i da pitanje Ukrajine, pitanje ruske agresije bit će glavna tema naših razgovora.